Na dan Božićni se mi okupimo, pa u svijeće i zaplešemo. Malo slatkog na stol, da nam ispere sol i pjesma do dugo u noć. Tako slavimo mi Božićni ovaj dan. Samo da skupa smo na Božićni ovaj dan. Toliko ćeš toko nas nadšarenog, na Božić će svatko tu bit. Jedra gore sad svituje skup radosti, neba sjaj, aj poneki kit. Jer tako slavimo mi Božićni ovaj dan, samo da skupa smo na Božićni ovaj dan. Što kažeš, Elena? Pa oba vaša prijedloga zvuče zabavno. Zvuče kao zgodne male fijeste. Ali čekajte i poslušajte kako mi slavimo Božić. Naš je Božićni dan baš atraktivan, nek vatrome to svjetli sve. Tu je pokičen boj, bogat koji naš stol, ješemo ove poslastice. Vrijeme je. Cijeleni što tvoja obitelj radi? Svi dođemo kod nas na trg seoski, složimo stol, onda jedemo svi, pa plesili dva, kroz cijeli naš grad. Obitelj je tu cijela sad. Tako slavimo mi Božićni ovaj dan.